Dobro večer, dragi gledatelji. U večerašnjem izdanju emisije 23. stoljeće vratit ćemo se davno natrag, na početak 21. stoljeća, na jedan zanimljiv povijesni događaj. Tada je naime u znamenitoj knjižnici u Gajnicama proglašena Republika Bill Murray, što je isprva naravno bilo pozdravljeno kao super šala, ali je tada predsjedništvo preuzeo stanoviti Vinko Puding, koji je u tu ustanovu pretvorio pravu državu te je počeo širiti granice, što je dovelo do ozbiljne krize u Europi, a i šire. Dakle, sve je počelo jednog dana u parkiću. Jeste li čuli da je Rusija anektirala dio Bjelorusije? I što kažete na to? Najveća država na svijetu, a još uvijek joj nije dosta. Ivić, mislim da je to nešto uspoređeno sa najdjebim čovjekom na svijetu koji ide djetetu uzeti snitu kruha. A idemo mi razgovarati o nečemu prečem, nečem što vrijedi razgovarati. O najboljim komičaru na svijetu, Bilu Maraju. Slažem se. A kako su svi njegovi članovi, zašto ne bismo nešto njemu u čast? Nekakav fan klub. Pa kakav fan klub? Pa tako ćemo pa se... Državu! Može, državu! Pa napravimo Republiku, Bill Murray. Republiku, to! To! Republiku! Ej, kad ćemo? Idemo? A? Da, idemo. Ajmo odmah. Začemo odmah. I tako je Honorat uspio nagovoriti osoblje u knjižnici da mu ispune dokumente u gradskoj općini za proglašenje samostalne republike, a to košta 15 kuna, sa biljezima. Te je proglasio Republiku Bill Murray u knjižnici Juraj Šišgorić. Isprva su ljudi na to gledali kao nešto simpatično, šarmantno čak. Honorat je to zamislio kao neku vrstu užeg fan kluba koji bi postojao samo u knjižnici. A međutim, stvari će se ubrzo promijeniti. Je to lepo mjenica. Kažem, neće meni ovdje niko prati, niko! Stani! Nazad! Nemoš tu proći! Dobro, stari, čemu je problem? Nemoš tu proći. Šta tu radiš? To nije problem, to je radost! Pusti sad da se može proći. Ne, ovdje ne možeš više proći, ne. Ovdje se sad stvara granica Republike Bilo Mare i ljudi ovdje mogu proći jedino uz predočenje dokumenata ili vize koje ja pretpostavljam ti niti nemaš. Vize? Tako je, vize. Kako si to placebo mozgu? Gajnice, ti meni govoriš da je to sada nekakva nova država. Tako je. Zmišljavaš mi tu... Ne, ovdje pa sada... Pa daj mi samo pusti da prođem, nemoj mi tu gluposti zmišljavati. Ovdje sada granica Republike Bilo Mare, ne možeš ovdje proći. Ti nisi normalan. Tu govoriš odjednom jutru, da jučer su bile Gajnice, sada ti govoriš da je pola Hrvatska, pola... Sada, više ovdje nećeš proći. Samo je pusti s autom i nema mi gluposti. Ne može, ovako, gledaj, slušaj. Ovdje je sada granica, imaš dokumente, vizu nemaš, naše dokumente nemaš. Ili mi pomozi da napravimo ovdje lijepo granicu, ili mi nemoj odmagati. E, mati se, pozvat ću... Ja se vraćam sada za 10 minuta, pa ćemo vidjeti da... Ajde, zvat ću ti ja, generala, makni se, ajde. Šta tu glumiš, o? Generala ću ti ja, generala. Ma joj, kako tvoj general? Ja, vidjet ćeš me sad brzo, pripremi se, zovi dečke. Zovi svoje dečke. Vozi. Ajde, nemoš. Dragi moji, današnja sjednica RBM-a vrtit će se oko najsmješnijih scena Marijevih filmova za vas. Izvolite, gospodine, možete prvi. Honorate, nešto za reći. Honorate, mislim da je došlo vrijeme da Republika Bill Murray dobije svojeg predsjednika. Ali Vinko, dragi. Ali čemu to pobogu sad? Pa gle kako smo mi ovdje svi opušteni, kako smo svi jednaki, kako nam je super. Pa čemu uopće potreba nam sad tu neko šef? Ne, ček, niko ni rekao ništa o šefovanju. Nego? Nego, onako, čisto radi formalnosti, da neko sređuje ono, papirologiju, dokumente, čisto radi administrativne potrebe. Da, neko, da ima nekog predsjednika, znaš, onako, čisto ovo rede radi. Ali bit će nam onda puno ljepše, bit će nam smiješnije i smijet ćemo se više. A to će biti samo privremeno, znaš. Znači, niko neće biti duže od godinu dana i niko neće smijet biti ono, više od dva puta. Tako će sve biti okej. Okay. Ha, u red. Ako ti kažeš da je samo privremeno, ali mene ti to uopće ne zanima. Ništa. Nego, želiš li ti možda biti prvi predsjednik?
Prvo što je Puding napravio bilo je raspisivanje referenduma od Zagreba do Karlovca oko toga žele li građani postati dio Republike Bill Murray. S obzirom na obećanje o smijehu i veselju i sve probleme tada u Hrvatskoj, glasači su 90% zaokružili da, te je tako teritorij RBM-a proširen na 2000 km i to kvadratnih. Jedino je Dubrava glasovala sa ne i ostala izvan RBM-a. Nisu znali što ih čeka. E, i onda i ovaj, evo ga, vidi ga sad. Vinko, što se događa? Bill Murray se događa, što bi se uopće događalo? Pa dobro, ali čemu sad sve ovo? Zašto se širi teritorij RBM-a? I zašto je Ivić postao ministar unutarnjih poslova? Zašto je Ivić postao ministar unutarnjih poslova, jeli? Koliko se ja sjećam, ti nisi niti htio biti ovaj predsjednik, jel da? Pa si sada dolio Konora te izdajico jedna. Ali ja sad bio. Ali ja sam mislio da ćemo pričati samo o Marijevim filmovima, da. O komedijama. Dok mi pa mi nikad nismo govorili o pravoj državi. Šta je sad sve ovo? Aj recimo, Vinko, ja ne mogu više. Dobro, daj šuti već jednom. Narod tako želi. Niko još nije umro od širenja RBM-a. Na području RBM-a sve televizije i radiostanice su ugašene, te su zamijenjene novim, koje su dan i noć morala imitirati jedino filmove Bill Murraya. Njegove intervjue ili serije, poput Saturday Night Live-a, i vijesti su se morala jedino vrtiti oko Murraya. Novine su također jedino pisale o Murrayu i kako je Puding naravno genije jer je proširio RBM te ju činio snažnom. Međutim, Puding je htio još teritorija, a granice RBM-a nikako nisu definirane, što je značilo za njega da se može širiti dokle god ga je volja. Ubrzo se pojavio i Pavo Pilat, znan kao Pudingov mozak, koji je postao ministar obrane. Tako je RBM po prvi puta dobila svoju vojsku. Tu je problem. Prema anketama, Sjeverna Bosna i Vojvodina bi rado ušli u sastav RBM, ali Slavonija koja leži između nas, ne. To nam kvari cijeli koncept, Pilate. To ti je taj mentalitet tih slavonskih lola. Nema vez, možemo mi to već nekako naštimati. Šta je, dečki, problemi? Jeste li čuli? On je prvi rekao problem. Kad jednom, nek svijet vidi kako je, kad jednom započne, nek svi vide da je on kriv. Ma šta prvi rekao? Šta? Ti si rekao, on je spomenuo riječ, problem, on je prvi krenuo. Vidite kako me gurno, jeste li vidjeli? Pa nek se zna jedno tko je prvi započeo, nek svi vide. Incidente više nećemo trpjeti, ovi Slavonci stalno stvaraju tenzije, mi se moramo obraniti. Ali ne želim ja nijake incidente, samo sam bio u šetnji, jeste vidjeli kako incidenti? Mi gurno opet zapao? Nijaki problemi. Mi više nećemo trpiti incidente. U napad, drži ne. Ga. I tako je počela prva invazija RBM-a. Vojnici i dobrovoljci koje je vodio Ivić su brzo ušli u Pakrac i Slavonski Brod, te preuzeli Slavoniju. Time se RBM spojila sa Bosnom i Vojvodinom, te povećala na 33.000 km2. Okršaj su brzo završili za 2 tjedna, te je Pudingova popularnost porasla na 60%, te je u idućoj godini drugi puta izabran za predsjednika. Ja sam iz školskih klupa otišla na bojište. Znate šta? Kada vas srce pozove da idete braniti Bila Marija, onda idete, nema tu rasprave. Pa o čemu ti pričaš? Gdje braniti Bila Marija? Hoćeš ga u Slavoniji braniti? Hoćeš li ga u Makedoniji braniti? On ti u Americi! Ne! Pa ti jednostavno razumiješ, branit ćeš nekoga druga! Dragi građani i građanke RBM, pojavila se nova kriza. Skeletor je preuzeo vlast na gromu i prijeti pravima ljudi. Međutim, jedino RBM ga može zaustaviti. Međutim, Europa se angažirala i dogovorila da će se kriza riješiti mirnim putem. I tako se održao referendum na poluotoku Gromu o tome žele li građani postati dio RBM-a. I prema rezultatima, 51% je zaokružio ne. Mnogima na Gromu je tada laknulo i mislili su da će to biti kraj priči. Međutim, Puding je naveo da to znači da je 49% glasilo sa da, te da će onda taj ostatak, 49% Groma, biti pripojeno RBM-u. I tako su vojnici ušli u taj poluotok i postavili zastave RBM-a.
nemoj me. Tu! Ma nemoj me! Tu! E, tu! Ovo je grome, naše! Ozbiljno, naše! Tu! Konačno, tu! Veći smo za 1%! Veći za 1%! Pa konačno, čovječe, pa konačno! Republika bi nadjela! Draga, došao sam doma, imam iznenađenje za tebe. Bojim se da i ja imam iznenađenje za tebe. Kako si mogla? Odvratna si. Vidi, kad si već kupio, nema smisla da bacam odvratnu zastavu. Ja ću pokazati. Čekaj, Josipe, pa smiri se. Pa nismo se... Neću se smiri. Pa praktički se nismo još ni dobro upoznali. Pa daj si... Dragi građani, izvanredne vijesti. Ostvario se vjekovni san. Na izborima su glasači izglasali pripojenje pola groma Republici Bilmari. Dobili smo grom. Smo grom. Dobili smo grom. Čekaj, Josip, jo, ti se ne ljutiš više, jel da? Pa ne ljutim se, pusti ti to, danas je povijesni dan, lik, e, dobili smo pola groma. To, to. E, moramo pit. Čekaj, čekaj, a da dođem ja i sutra onda, a? Može. Tada se oglasila i vlada Francuske, Njemačke i Češke, te upozorila RBM da se više ne širi. Kada ih Puding nije poslušao, Europa je rezolucijom odbacila referendum i proglasila pripojenje 49% groma aneksijom koju ne priznaju. Znači, Europa nas ne podržava, jeli? Kritiziraju nas, jeli? Zapad nas ne podržava, jeli? 146. godine prije Krista, Rimsko carstvo je napalo i uništilo Kartagu. Dobro. Ja nisam mogu vjerovati, znači, napasti i uništiti grad u drugom stoljeću prije Krista. Dobro, ako oni, ako zapad može napasti Kartagu, onda mi možemo pripojiti grom. Ne može, drago gospodo, ljubičasto biti crveno, a narančasto šareno. To, skidam kapu do poda. Najbolji govor do sad. Ajmo! Prestanite već jedno govori da je to na gromu bila aneksija. Zabranio vam tu riječ. To nije bila nikakva aneksija. To je bila sreća. Na tome nije stalo. Sljedeća na redu bila Mađarska. Ali novi problemi nas iščekuju. Mi samo želimo živjeti u miru. Ali svi nas napadaju. Skeletorska hunta je preuzela vlast u Mađarskoj. I prijete građanima, a mi se moramo zaštititi. Priznaj, ne skrivaj se, bori se! Ti si isto Kristo Skeletor Mađaroš! Šta? Drži ga dole! O čemu vi? O čemu vi govorite? Pa Skeletor uopće ne postoji! Svrvo! Hvala pat! Dovedi ga ovdje! Mi se ovdje borimo protiv neoskeletorizma! I ovo će biti Republika Bila Marija, sve! Ma nema više Skeletora! Ma vi ste obični luđaci! Riješite ih! Ja sam slastičar, nema ovdje nijaki Skeletora! Ubi ga! Rokaj! Gospodine, što vi mislite o ovoj situaciji? Ja navijam za RBM. U Rumunjskoj petero ljudi je organiziralo referendum o pridruživanju RBM-u, a vlasti su im to odbile priznati. Vidite kako je taj zapad licemjeran. Pozivaju se na neku demokraciju i glas naroda, kad se petero ljudi organizira, nazivaju to ilegalnim referendumom. E, zato je dobro da RBM anektirala cijelu Rumunjsku. No mi se ceri tu facu. Mislim da sada možemo stati. Dobili smo Republiku s respektabilnim granicama.
a ne smijemo riskirati sankcije Europe. Dobro, če ja te pitam, kolika je moja popularnost trenutačno? Pa od kad je mir, pala je na 50%. Dragi građani i građanke RBM-a, nova kriza se pojavila zbog Europe. Skeletorizam se pojavio u Italiji, Poljskoj i na Baltiku. Nemojte slušati nijakve druge vijesti. Slušajte samo one vijesti koje ja kontroliram i koje ja zapovjedam. Jer su samo te točne. Tako da ništa ne bude onako kako drugi govori, nego samo kako ja govorim. Nemojte ni slušati druge izvještaje UN-a ili nekih drugih organizacija ili trećih partija. I isto tako nemojte se čuditi što ljudi nestaju i pojavljuju se u zatvorima. I to bez sudskog procesa koji bi neutralno dokazao da je to što ja tvrdim točno. Jer eto, vjerujte mi samo na moju riječ. I isto tako nemojte se čuditi zašto u proračunu stalno ima manjak novca koji se uvijek nađe slučajno na mojem računu i računu mojih ortaka. Nastavite s aplauzom. Republika Bilmarija je anketirala Kareliju i time izazvala novu krizu. Ma kakva kriza? Kakva aneksija? To zapadni mediji opet izvrću stvari. U Kareliji nema ni jednoga vojnika. To je sve Karelija sama htjela. No, ja sam prvenstveno pričao o anketiranju, a ne o aneksiji, ali nebitno. Koga briga? Koja je uopće razlika? Ma vi se razumijete u anketiranje isto kao u politiku, budimo realni. Čekajte malo. Ova kriza je nastala ekspanzijom NATO-a. Ali u Kareliji nema NATO-a. I što onda sa vojskom Republike Bilmarija? A što je s invazijom Iraka? A što je s invazijom Afganistana? U Kareliji su ekstremisti, jer Republika Bilmarija je samo štitila svoje buduće građane. Ima dokaza da su pradjedovi Bilmarija jednom u 17. stoljeću posjetili Kareliju, dakle imaju povijesno pravo na to. Ali što građani Republike Bilmarija dobivaju tim širenjem? Jesu li šta mlađi, i šta ljepši, i šta kulturniji? I šta bogati? Što će im to? A što vas briga? Neka ih svijet pusti na miru. Živjela Republika Bilmarija! A što je s vama? Niste rekli ni jednu riječ. Meni je samo smiješno da su ovi govornici prvi u osuđivanju invazije Iraka, a istodobno prvi u navijanju invazije Karelije. Čovjek čisto pomisli da je jedina loša stvar u Iraku bila ta što invaziju nije vodio Puding. I tako je RBM zauzela površinu od preko 3 milijuna kvadratnih kilometara. Tako širenje dovelo do neslaganja umjerenih građana, ali i jačanja ekstremista koji žele vladati cijelim svijetom. Naravno, javili su se razni fanatici. Gdje si, Skeletore? Pojavi se! Gdje si, Skeletore? Gdje si, Skeletore? Pojavi se! Dobar dan, gospodine pilot. Ja sam Jerzić, član parlamenta Poljske. Šta vi točno hoćete od naše zemlje? Nemojte se praviti. Mi znamo da su Skeletorci tu negdje i mi ćemo ih naći. Milom ili silom, pa makar ih morali izmisliti. Čekajte, gospodo. Ova zemlja čvrsto zastavna na antiskeletorizmu, tako da se ne morate brinuti. Da pače, pomoć ćemo vam, idemo zajedno potražiti. Imali skeletora ovdje? Ne, nećemo. Mi sami sebe možemo zavaravati, ali vi nas ne možete. Samo malo, zašto ne? Naša policija će vam pomoći da zajedno potražimo skeletorce, ako ih ima, i onda možete na miru otići. Ne, nema mijenjanja pravila. Mi jednom kad uđemo ne odlazimo i nećemo otići. Nećemo na pola puta mijenjati pravila, ne dolazi u obzir. Pa da li ste vi došli da nađete Skeletora ili da osvajate? Mi ništa ne osvajamo. Mi ćemo samo naći Skeletora, ali upozoravam vas, jednom kad se uznemirimo,
više se nećemo smiriti. Pa dajte da mirnim putem rešimo ovaj problem. Oba želimo istu stvar. Nema potrebe za nasiljem. Šuti! Skeletorizam i antiskeletorizam. Kod mene to ne pali, meni je to jedno te ista stvar. Pa ti se lažove! Živi RBM! Živjela sloboda! Živjela istina! Ti, širi vijesti da se borimo protiv američkog imperializma. Ti, širi vijesti da se borimo protiv nezaposlenosti i siromaštva. Ti, širi vijesti da se borimo protiv guštera iz druge dimenzije. Brzo! Hej, Vinko. Ma onaj Ivić me je zabrinjao. On je najgori primjer jurišnika koji uopće ne razmišlja ništa. A i vrijeme je već da netko drugi bude predsjednik. Malo za promjenu. I sam Ustav kaže da je dosta dva puta. I tako je Vinko još jednom promijenio zakon, čime se uspio i po treći puta kandidirati na predsjedničkim izborima, ali ovaj puta kao predsjednik, a ne predsjednik, čime postoji treći puta vođa RBM-a u jeku novoga rata. Čovječe, vidi ovo je. Vidi kako je pametan taj Vinko, je. Ne može se više kandidirati kao predsjednik, pa će se onda kandidirati kao predsjednik, je. Predsjednik! Kako je pametan! Koji samo prevarja zakone naše države, ej, kapa do poda. Vidi ovaj govor. Znači, predsjednik. Ma pogledaj ovaj govor. Pogledaj govor. Pa stvarno, mislim. Ovo ću još jednom. Ajmo ovo pogledati. Pogledat ćemo još, ovo je baš genijalno. Gospodine Puding, hvala što ste došli. Građani Budete, svidjela naša cirkuska parada. I hvala što ste se povratili u zahode. To ćemo isto sačuvati i podići spomenik za buduće generacije. Podiži vam cijenu vode za 3%. O, hvala. Velika čast plaćati veće poreze i cijene za vas. Priznaj, ti si Mađaro Skeletor, priznaj Skripto Skeletoru, sve priznaj, izađi, bori se, ajde, priznaj! Dalje odbijaju postati dijelom RBM-a. Pa dobro, čekaj, čim je problem? Ne znam. Držimo istog Zagreba pod opsadom, ali jako se dobro drži. Vođa pobunjenika je, prema mojim informacijama, Željko Pervan. Tvrdi da je smiješniji od Bila Mareja. Smiješni? Misli da je smiješni. Svi ćemo koji je smiješni, kad mi upotrebimo kasetne bombe prema njima. O da! Dobar dan, Razude. A sada geografija. Republika Bil Mari se nalazi u Europi. Veći gradovi su joj Zagreb, Višegrad, Peć, Skopje. I svi ostali gradovi koji uspijemo osvojiti. Tko je to bio? Mir, djeco. Površina RBA je 321.000 km². Sutra može biti upola manje kad izgubimo na bojištu. Tišina. Tko je to bio? Uglavnom, povijest RBM-a je sljedeća. U 11. stoljeću već su se narodi organizirali, već su tada znali da će se Bil Mari roditi za 900 godina i da će im promijeniti povijest. Već su tada narodi pripremili teren za zajedničku državu. Pronađene su veze čovjeka koji liči na Marija na Hvaru. Ovo se ne isplati ni učiti.
kad ćemo Hvar izgubit i onda ga više nećemo morati ni spominjati u knjigama. Sad sam te lola. Ti, Marko, ravnatelju, smjesta! Ti još smiješno sada. Ti više, ti još smiješno, ha? Si još smijat sada? Ma, u ostalom sumnjaš u ostalo našeg Vinka, jeli? U njegov ostalo sumnjaš, što je? Pa ja ne znam zašto sam ovdje, samo sam postao jedno bezazlom pitanje. Zašto Bill Murray otme da preozme vođenje ovog Republike Bill Murray? Jel ti smiješno, jeli? Tebi je to smiješno? Prostite, ne razumijem šta smiješno. Sumnjaš li u vodstvo našeg Vinka, jeli? U njegovo vodstvo sumnjaš? Ne, samo pitam zašto Bill osobno ne preozme... Ma šta ima on preuzet? Vinko je ovdje glavni! Jel ti još smiješno nešto? Dobro, neću više, prostite. A dobro. Hajde, nemojmo se više svađati, dobar si ti dečko, Miljenko. Oboje volimo gledat mladije filmu. Ajmo skupa pogledat onaj Fast Change. Nakon ovoga vjeran si tipa, kam šta kraj. Samo kad lupetaš pa, lupetaš te gluposti, brate. Ma zašto je glupost pitati, zašto bilo Marija? Ma evo ga, opet! Dižeš mi živce, razumiješ? Ispričavam se, u pravu ste. Pa, naravno da sam u pravu. Samo ne smišam, zašto je glupo pitati, zašto je bilo Marija i osoba neprodne vodstvo? Tebi je to smiješno, jel ti još smiješno, ha? Od tada stvari su krenule nizbrdo po Vinka. Isprva pojavio se renomirani filmski kritičar Jurica, koji je Vinka proglasio opasnim presedanom, a filmu Kedišek dao je svega 2 od moguće 4 zvijezdice. Znameniti filmski i renomirani kritičar Jurica sljedećega jutra pronađen je mrtav u lokvi od 15 cm kubičnih. Predsjedniče. O, Ivić. Evo nas, sa terena sve smo osvojili, sve što se moglo osvojiti. Ivić, ti se dokazi kao vrlo vjeran i građanin RBM-a i građanin ministra rata. Da, naravno. Ja sam se borio za Republiku Bila Marija od samoga početka. Ali, mislim da se zaslužuje poštovanje da mi se više ne zove Ivić, već Ivićetina. Pa bi priliči ovako jednu generalu. A mislim, ovo što se desilo ovome filmskom kritičaru Juriću, budimo realni, to je, da ne kažem, malo presmiješno da se čovjek utopi u lokvi od 15 cm vode, pa nije, pa da, može biti jadno, ali, da, znate, a desu se i čudnije stvari, da. Da, moglo se desiti. Idućega jutra Ivić je pronađen mrtav, obješen od drvo visoko 30 cm i pokopan je u grob pod nazivom Ivićica 2 metra pod zemljom. Sankcije i izolacije su dovele do slabljenja ekonomije RBM-a, a ljudima je bilo sve više dosta svega. Pun kufer, preko glave, po kojim je film. Dapače, svatko je počeo varati svakoga jer su mislili da samo tako mogu uspjeti po uzoru na Pudinga. Ljudi nas ne vole, ljudi nam daju koje kakve sankcije. A zašto? Zato što ne žele da se smijemo u Republici Belmare. E pa neće tako ići. Ja ne želim biti dužan. Smijet ću se koliko god hoću. Ali novi problemi se javljaju. Skeletorizam se pojavio na Arktiku. I RBM mora postati svoje dobrovoljce da se bore protiv skeletorskih pingvina. A onda izbiju skandal. Što je to čudno? Da se novac namijenjen za Paralimpiks našao u rukama mojeg prijatelja Pilata i Joze. Pa Pilata ima povez na oku. A Joze je malo priglup. Pa se i oni mogu smatrati invalidima. Šta je to čudno? Kakav je tu problem? Kakav je tu skandal? To nam samo žele smjestiti. Kako genijalno, ma skidam kapu do podzemlja. O, Pilate, dobro da si došao. Moramo se pripremiti u napad.
jer Kazahstan će nam postati prijetnja jer smo sjeli do njega. Ali ljudi neće. Šta neće? Šta je bilo? Bill Murray se pojavio. Naredio je ljudima da napuste domove i... raspuste republiku, Bill Murray! I tako je, kada je čuo što se događa, Bill Murray okupio, sazvao sve vojnike i dobrovoljice republike Bill Murray, te je izrazio svoj stav koji osjeća prema istoimenoj zemlji čiji naslov nosi ta država. Naravno, Vinko je time bio matiran, jer Bill Murray je izrazio izrazito negativan stav prema svojoj državi, čime je naravno Puding bio matiran. Morao je raspustiti svoju paradržavu. Nakon toga, osnovan je Međunarodni tribunal za zločestoće na području bivšeg RBM-a, skraćeno MTZPUBRBMM. Optuženi su Vinko, Miljenko, Pilat i Ivić, makar se nalazi pod zemljom, 2 metra, mrtav. Mislim, već oronao čovjek, skroz. Trulež. Ne priznaj moj sud, koji je osnovala CIA. Nikakve zločestoće nije bilo. Te zločestoće o kojima vi pričate. Nikakve zločestoće nije bilo prema ljudima. Ti ljudi su se spotakli u stepenicu. Ja, Pavo Pilat, izjavljujem da sam nedužan. Vi hoćete moje razapijenje, ali ga nećete dobiti. Pilat je osuđen na 15 godina zatvora, dok je Miljenko na 10 godina zatvora bio osuđen. Vinko se nagodio sa tužiteljstvom te je priznao krivnju po točkama 1, odnosno broju 1, za progon neljubitelja Bill Murraya na gromu i Kenjazu. I tako se odvila jedna vrlo zanimljiva priča o Republici Bill Murray. Povijest piše zbilja zanimljive priče, a ova je zbilja super. Tipičan primjer kako se dobra namjera može iskoristiti da potpuno krive ciljeve. Republika Bill Murray samo je pokazala kako je svaki oblik ekstremizma fuj i bljak, čak i ako su namjere vrlo dobre. Naravno, Bill Murray i dalje će ostati zapamćen kao jedan od najvećih živućih, mrtvih glumaca 20. i 21. stoljeća, znači prije 2 stoljeća, jel? Dok je Republika Bill Murray pala u zaborav, u ropotarnicu povijesti i zaborava. Gledali ste još jedno izdanje emisije 23. stoljeće Naša sadašnjost. U idućoj epizodi gledat ćemo Sibir, Aljaska, male pokrajnice naše Kine. Hvala i doviđenja.